Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Započela je nova školska godina. Vjerujem da će ova današnja emisija potaknuti prije svega mnoge nastavnike na nova druženja u ovom studiju. A gošća u studiju je Dragana Peraković, nastavnica informatike u osnovnoj školi Banija. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima. Nešto sam u uvodu kiksao, to sam vidio. Prezime Škrtić. Škrtić, eto. Ovo je djevojačko. Evo, ovo je djevojačko, a ovo je službeno. To ćemo zamoliti i našu tehniku da potpiše tako. No, kako je protekao prvi školski dan? Pa prvi školski dan, kao i svake godine, pun uzbuđenja, kako evo za nove učenike koji prvi puta sjedaju u školske klupe, oni koji su već malo stariji, pa tako i za nas učitelje, evo, kojima je svaka školska godina novi izazov i nekakav novi početak. Nastavnica informatike. Za neke nas u ozbiljnim godinama, pitamo se dan danas, kako je to biti? Što je to? Što to znači u ovo današnje vrijeme? Pa to je jedno zanimanje, ajmo reći sada, puno izazova. Nastavnik informatike, ja bih rekla, je zanimanje koje cijelo vrijeme traži nekako usavršavanje, nije ono što smo naučili, to sad radimo do mirovine. Uvijek su tu neki novi programi, neke nove zanimljivosti koje djeci treba, ajmo reći, prenijeti, znači uključiti ih da to znanje koje steknu nije nešto što će zauvijek koristiti, da je to samo nešto to što je trenutno, ali da se moraju sami znati obrazovati, učiti i na taj način ih ja potičem. Znači, ne da je to ono što smo sad naučili to, već da je to samo jedno u nizu onoga što ih čeka. U stvari čista nadogradnja. Čista nadogradnja. Za razliku od recimo marksizma nekako koje smo učili. Totalna suprotnost. Ok, no u svakom slučaju vjerujem da, hvalio sam se prije emisije koliko mi dan, radni dan brzo prolazi, vjerujem da upravo nastavnicima, recimo, informatika isto vrijeme brzo prolazi u silnom učenju i novim. Naravno. Nikad nema dovoljno vremena, uvijek treba još dodatno vrijeme za pripreme i uvijek mi se čini da to nije dovoljno, da sam trebala još malo bolje, malo drugačije i tako da je. Lijepo je kad to čovjek traži od sebe, korisno prije svega dugoročno. Hrvatska se, idemo konkretno, uključila u međunarodnu inicijativu DABAR, koja promiče, kako čitam, informatiku i računalno razmišljanje među učiteljima i učenicima, ali i u široj javnosti. Pojasnimo konkretnije, radi se o natjecanju ili... Radi se tako je o natjecanju, znači, koje je bazirano od prvog razreda osnovne škole i uključuje, znači, od prvog do četvrtog, to je jedna razina, peti do osmi je druga razina i srednja škola. Tako smo evo nekako nazvali to natjecanje, znači od prvog do četvrtog je kilo dabar, onda je mega dabar i giga dabar se zove. Wow. Da, znači na taj način je koncipirano za sada. Mnogi se pitaju, klince od prvog razreda osnovne škole opteretiti informatikom, što imate kao komentar na to? Pa to nije opterećenje zapravo. To nikako ne može biti opterećenje, znači to je zapravo samo njima dodatan materijal za učenje, dodatan način razmišljanja, jer ako pogledali ste naravno zadatke, znači za ovo natjecanje dabar, to nije nekako teško, to je zapravo njihovo logičko razmišljanje bazirano na sličicama, gdje oni moraju logički zaključiti, znači koji će dabar prije doći do cilja, znači kako usporediti nekakve, ne znam, narukvicu, znači onu što smo imali, znači sa različitim oblicima, pa oni moraju povezati koja slika odgovara konačnom rješenju i slično. Znači to su zadaci koje oni imaju u svakodnevnom životu, ali su im prezentirani tako da to njima bude zanimljivo, zabavno i oni uopće nemaju osjećaj da je to nekako učenje. Onda. Ili možda Dragana dodati da je to u stvari realnost. Tako je. Jer tako je. Ja imam osjećaj da smo još uvijek konzerve ponekad po pitanju toga, konzervativni pristup po pitanju tehnologije kao što Jesmo, ako gledamo, znači da je samo informatika izborni predmet od petog razreda, znači dakle neka djeca se s tom informatikom susreću prvi puta tek u srednjoj školi, u današnje vrijeme to je
puno, puno prekasno. Puno prekasno. Mislim da smo bili jasni u uvodnoj. Prvo slijedi probno natjecanje, rekli smo u tri razine, opisali smo koje su to razine. Kako je to probno natjecanje? Pa mi smo se prvi puta, znači, ove godine uključili u tu inicijativu, tako da je sada jednostavno testiranje, znači, tih zadataka, pravila natjecanja, ali i samog lumena, znači, Karnetovog sustava na kome se provodi to natjecanje. Znači, natjecanje je online, tako da vidimo da li to sve funkcionira, da djecu pripremimo, onda kreće, znači, u studenom međunarodno natjecanje. Što je to računalno razmišljanje, saznat ćemo u drugom dijelu emisije. Kratka glazbena pauza. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dragana, obećao sam krajem prvog dijela emisije da ćemo o računalnom razmišljanju, ali smo otišli razmišljanjem dalje. Volimo spomenuti se nekih običnih stvari iz života, pa tako spomenuli smo se onako malo najobičnijih ljudskih stvari, računalno razmišljanje, kada kažeš, ili razmišljanja ona nekakva, ajmo reći, neću nazvati to konzervativna, ali jednostavno shvaćanja u životu po pitanju, znači, računalne tehnologije, napretka. Kako stojimo uopće kao društvo sa tim? Pa kao društvo, pa ja bih rekla da smo još uvijek ograničeni samim time što sam navela, znači da informatika i po ovoj novoj kurikularnoj reformi koja je trebala krenut i dalje nije bila uvrštena kao obvezni predmet, znači nego i dalje se govorilo o izbornoj nastavi od prvog razreda osnovne škole, dok znamo recimo da u mnogim europskim zemljama to je obvezan predmet, tako da mislim da smo još uvijek tu prilično konzervativni, da mnogi roditelji smatraju pa moje dijete zna sve na računalu. I onda imate idealan primjer kad dođe u peti razred, kad se prvi put susretne sa nastavom informatike, da je za njih računalo izvor igrica, znači eventualno, znači, oni prođu na internet, pronađu neke podatke tamo koje ih možda trenutno zanimaju, ali to isključivo, kažem, zabava, nekako konkretno korištenje tog računala u svrhu učenja vrlo, vrlo malo. Računalo, saznao sam sa stranice, nije samo igračka, piše se, vezano za akciju, za društvene mreže ili gledanje filmova. Možemo to iskomentirati, evo sada smo na neki način to najavili, mnogi upravo koriste ipak to za, evo, ja ne znam, nisam igricu uključio otkako sam na internetu. Dobro, možda sam stvarno ekstrem po tom pitanju, ali definitivno kako razbiti tu famu i kako mlade stvarno pravilno usmjeriti. Pa evo, i ova inicijativa Dabar je svakako jedna hvale vrijedna što se toga tiče, ali ima masa tih sadržaja, znači, na internetu koji njima mogu pomoći učenju, tako da evo, mi kroz nastavu informatike uistinu se trudimo, ali naravno i kroz ostale predmete, tu nije samo informatika, tu je jako puno, znači, tih obrazovnih sadržaja koje oni mogu iskoristiti, naravno, za učenje. Tu je, recimo, primjer i lektira. Znači, nemate knjigu kod kuće, lektira, znači, preko ovog našeg sustava škole, dakle, svi učenici kad krenu u prvi razred, oni dobe svoj elektronički identitet koji njih prati, naravno, do završetka školovanja, osnovna, srednja škola, fakultet. Također, znači, za upise u srednju školu, za fakultet, oni s tim svojim, znači, korisničkim imenom i lozinkom pristupuju svim obrazovnim sadržajima koji su zbilja onda kvalitetni, znači, napravljeni od strane učitelja, profesora, nastavnika. Tako da, kažem, imaju jako puno mogućnosti, samo im treba približiti na neki drugi način im pokazati taj svijet računala. Upravo tako. Konkretno me zanima kako će izgledati sudjelovanje u inicijativi učenici koje tek to očekuje. Kakvi su zadaci konkretni pred natjecateljima? Pa zadaci su, znači, 15 zadataka koji se rješava u 45 minuta. Konkretno ih su slikovni zadaci, znači djeca imaju sličicu koju oni onda ispod, naravno, piše zadatak, dakle, na osnovi te sličice oni moraju donijeti svoj nekakav zaključak, odnosno doći do konačnog rješenja.
Evo, jedan koji je meni ostao ovako, možda najlakši za objasnit na radiju. Stari mobiteli, znači koji su na tipkovnici imali više slova i brojeva. Dakle, pitanje koliko puta učenik mora pritisnuti tipku da bi napisao ime Hana. Aha, dakle, jednostavno. Da. I sad ponuđenih naravno nekoliko odgovora koji je onda točno ne zaokružen. Znači, ništa teško, ništa komplicirano, čista logika. No, isto tako moramo naglasiti, natjecanje je započelo, ako se ne varam, 2004. godine u Litvi. Danas je jako brojno. Danas je uključeno, odnosno 2015. znači je bilo uključeno 55 zemalja sa preko milijuna natjecatelja. Mi smo od ove godine, No, ono što, vraćam se na ono pitanje da računalo nije samo igračka, to je tvrdnju za društvene mreže ili gledanje filmova. Pitam se, Dragana, što će biti nakon interneta? Ima li korak dalje? Ne znam. Ne znam što će biti. Evo, uistinu ta tehnologija, tehnika, to se strašno brzo razvija, tako da mislimo već sada, joj pa došli smo do onog nekakvog nivoa, što još može biti? Da, ali može uopće i šta biti, ali da? Ali učito da može. Svaki danas nas iznenađuje, pa eto. Dobro, ovako, moram još jedan put potvrditi. Društvene mreže, recimo, obično one ostaju nekako upitnici veliki i mogu biti pametno iskoristljive. Recimo, ja puno emisija pripremim prek nečije vremenske crte. Možda komentar još jedan put za pozitivno razmišljanje vezano i za društvene mreže i za druge stvari koje obično ljudi doživljavaju negativno. Tu ne mislim samo na male, tu mislim i na nas velike. Pa društvene mreže mogu biti jako korisne ako ih iskoristite, naravno, sve što je ovoga na pravilan način. Facebook, ajmo uzeti kao najraširenija društvena mreža. Naša djeca prilično koriste i meni se jako sviđa. Znači, oni imaju svoje grupe razreda. Tu se rješavaju zadaci, tu se znači, daju upute za zadaće. Kad je nekakav problem, ono, kad doći sutra u školu, izlet, slično, to se za čas riješi tamo. Ako netko ovoga ima, recimo, nekakvu obavijest za njih, najprije ćete ih dobiti na taj način. Prije je uvijek bilo pitanje, joj, pronađi brojeve telefona roditelja, pa zovete jednog, drugog, trećeg, stavite obavijest na Face, svi vide, znate da su svi obavješteni, tako da je, evo, moje iskustvo prilično dobro. Znači, da ne vićemo na svoje malene, skidaj se s Face-a i tako dalje. Pa, ograničavati im treba u svakom slučaju, ali ovoga u korisne svrhe. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dragana, zanima me, izraz čujemo često učitelji, suradnici u učenju. Koji su to učitelji? Kakvi su to suradnici? Sad si, Dragana, našla upit. Kukaj se? Pa to su učitelji... Sama riječ je govori. Da. Učitelji koji međusobno rade, surađuju i na toj stranici, ajmo reći, odnosno toj udruzi, međusobno dijela onda svoja nekakva znanja, iskustva, savjete, članke i tako dalje. Uopće interakcija učenika, učitelja, nekada i danas. Ajmo probati pogledati, od naša gošća je bila nekad učenik. Kako ima osjećaj, naša gošća, dakle, da li se promijenio taj odnos učenika, učitelja, naročito u ovo novo doba informatizacije i slično? Pa je, promijenio. Sad znamo da su se i djeca promijenila i roditelji, znači roditelji više nisu ono što su prije bili. Tako da dosta su ležerniji, neke stvari na koje ih upozorite, oni će reći, pa kaj, nije to ni strašno onako, pa to je normalno njima. Oni uopće nisu svjesni nekih osnovnih manira ponašanja, jer su ih jednostavno tako usvojili i to je za njih normalno, jel? Pridržati vrata dok učitelj prolazi, ne, oni će ući prije. Nemaju ni vremena čekati, mislim, zašto. Da. A prije nam takve stvari, recimo, nisu pale na pamet. Ali oni su i dalje ovoga dragi, dosta su opušteni, recimo, sada nego što smo mi nekad prije bili, tako da će lakše pristupiti učitelju, možda nekakav problem povjeriti i slično. Zašto sam to pitao na početku evo trećeg dijela emisije? Jer opet me zanima jedna opća tema. Internetsko vrijeme i sretna djeca.
da li je to mogućnost jasna, da li je to u stvari i da li su danas sretnije djeca, jer svi kažemo da smo nekako mračni, i mi veliki i oni mali, da to nije nekakva iskonska radost, graničar i tako dalje, a gled internetsko vrijeme. Kažu neka djeca ne znaju što je graničar. Ja volim vjerovati da ipak svi znaju da su tu učiteljice od prvog do četvrtog, koje taj dio da odrade. No, ipak ima tu nešto. Ima, svakako ima, jel samim time kad ih idete u parku ili negdje, svi su ovisni o tim mobitelima, oni će doći u park kao i masa odraslih, dođe na kavu, onda su svi na mobitelima, tako ovoga i sama djeca. Jednostavno, oni su toliko postali ovisni o toj tehnici da si ne znaju naći drugu zanimaciju, drugu igru, već sve igre se svode na internet i na mobitele, računala i slično. Ok, pa se tako dotaknimo malo i robota. Robota. O tome bi mogli posebno emisiju. Da, naravno. Da čujem. Pa evo, moja škola je od prošle školske godine također sudjeluje u tom jednom projektu Instituta za razvoj i inovativnost mladih. Znači, zove se dakle Creation Makers League. To je dakle liga koja je osnovana od privatnih osoba, znači koje su odlučile školama donirati robote. I škole su se uključile kroz 6 kola, također znači sudjelovanje u natjecanju, da bi onda te robote dakle mogli zadržati. I naravno cilj je opet približiti automatiku i robotiku školama. Konkretno što se tiče, evo, to je, kako bi to nazvali, akcija ili? Akcija, recimo, tako. Akcija. Koliko učenici vole taj dio? Jako vole, svi bi voljeli sudjelovati, ali zbog vremenskog ograničenja, jel, i samim time što imamo samo 5 robota, oni ipak žele svako svog robota, a ovoga ne mogu svi, evo, ovoga, ali ja vjerujem da kroz godine budemo. Dobro, o tome ćemo vjerojatno imati jednu posebnu priliku pričati konkretnije, no nakon što smo se dotakli internetskog vremena sretne djece, da li jesu, kad smo se dotakli robota, moramo se dotaknuti malo i motora. Nastavnica na motoru, to je želja bila mnogi da imaju nastavnicu na motoru. Otkud ljubav prema motorima? Pa ljubav je od malih nogu. Ne znam, od kad znam za sebe, tata ima motor, ne smijem reći od koliko godina sam vozila motor, ali jes. Dobro. Ali vozim motor, evo, otkad znam ovoga, vozim bicikl, valjda, onako. Tako da to je jedna ljubav s kojom se čovjek valjda rodi. Ili ih voliš, ili ih ne voliš, ja ih evo jako volim. Sama na motoru ili postoji neko društvo? Društvo, uvijek društvo. Ovoga, evo, vozim i sama, ovoga, znači, ali... A moramo istaknuti s kim se najviše tu družite. Da. Mm-hmm. Tu je ovoga naša udruga, naravno, Hrvatski branitelji motoristi. Bili smo već tu u emisiji, evo, i ovoga, povodom različitih inicijativa koje organiziramo, tako da je uvijek ljepše u društvu. Da, upravo to, opet hoću vratiti na onu početnu temu. U stvari, uživat se u životu može itekako, bez obzira na ovo internetsko vrijeme oko nas, možemo zaključiti. Da. Moramo se vratiti samoj početnoj temi, a zapred kraj našeg današnjeg druženja zaokružimo priču. Tko je organizator natjecanja, ako se ne varam, probna počinju krajem rujna i što nas sve može očekivati konačno uz Dabra? Uz Dabar nas može očekivati, ja vjerujem, puno zabave, novih iskustava. Tko je organizator? Znači, organizator je udruga Suradnici u učenju, ali ja bih svakako napomenula gospođu Lidiju Kralj, koja je, evo, ja mislim, ipak inicijator tog natjecanja u Hrvatskoj, koja je ovoga, to u velikom dijelu potaknula i koja to, evo, vodi. Hvala vam lijepo na gostovanju emisije. Nadam se da će ovo današnje vrijeme u stvari ipak iznjedriti jako sretnu djecu u ovom internetskom, uz ovo internetsko vrijeme. Želim vam puno uspjeha u novoj školskoj godini i da se Osnovna škola Banija, zašto ne, uključi sa još nekom temom u našoj emisiji. Evo, hvala vama na pozivu i rado ćemo se odazvati. Lijepi pozdrav. Pozdrav. Nosila je jelek svileni kao u pesmi narodnoj.